Obitelj Leljak 8 je godina čekala ovaj trenutak. Počela je gradnja njihove prve i vjerojatno jedine kuće u životu. Zato su htjeli u kuću useliti do proljeća. Osjećam se presretno. Napokon je došao taj dan da vidim svoju kuću u zbilji. Do gablica će biti gotovo, ja mislim sve. Svi zidovi, a poslije gablica onda idu krovište i... Zidovi se spajaju sa specijalnim vicima koji imaju svoju čvrstoću, svoju žilavost, tako da nam garantiraju stabilnost objekta i kod većih potresnih opterećenja. Zidovi se spajaju na 4 mjesta na svakom spoju. Konkretno ovaj vanjski zid, na njega dolazi još toplinska izolacija od kamene vune 15 cm i onda on u svojoj debljini 36 cm ukupne debljine. Ispod svih zidova se postavlja hidroizolacija u širini pola metra, da se ne vuče kapilarna vlaga iz temelja u zid, u konstrukciju. Instalacije su provučene već u zidovima, tako da se samo žice nakladno provuku i spoje sa utičnicama, prekidačima na svakom prostoru. Pregradni zid se sastoji od svog nosivog drvenog dijela, dvije obložne ploče sa svake strane. Znači imamo fermacijal ploče kao nosive ploče i plus još jedna vatrogasna gipsana ploča. Došli su dečki pogledati i kontrolirati da li je to kuća ona koja se može otpuhati ili je to prava montažna kuća. I mislim da su svi zadovoljni. Preostaju još završni radovi koji nisu uključeni u ugovoreni rok bau. Za završne radove Leljaković će morati angažirati druge izvođače. Do useljenja preostalo je još oko 8 tjedana. Denis, Neri i Lukas proljeće će dočekati u novoj kući s pogledom na Zagreb.